महेश्वरा गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। Hariom, dobrodošli u Zagrebački ašram, Sri Devpuriji ašram. Radit ćemo 6. stupanj. Sjednite u Vajrasan i opustit ćemo se, uvijek na početku se opustimo da bi se umirili a počet ćemo sa Jog mudrom. Postoji više varijanti Jog mudre. Ova varijanta ide slično kao zec Šašankasan. Možemo svi zajedno, udisaj i izdisaj, polako ravne kralježnice, idemo dole i zatim stavimo ruke uz tijelo, dlanovi su okrenuti prema stropu i čelo je na podu. Opustimo se. Sve varijante Jog mudre dobro djeluju na istezanje leđne muskulature, djeluju na masažu unutarnjih organa i zato je i kod zeca Šašankasan i kod Jog mudre uvijek noge spojene, tako da nam trbuh je na bedrenim mišićima, a ne trbuh u rupi između bedrenih mišića. I na taj način dolazi do bolje masaže unutarnjih organa. Zatim, ako duže vremena ostajemo u Jog mudri, ona djeluje na naš duhovni razvoj, produbljuje naše disanje, pojačava cirkulaciju prema glavi. A sada ćemo raditi Jog mudru sa Ašvini mudrom. Ašvini mudra znači lagano, kao treptaj oka, tako lagano stisnite i opustite anus, mišiće anusa. Ne žestoko, nego poput treptaja oka. Jog mudra sa Ašvini mudrom jako dobro djeluje protiv depresije. I djeluje na naše duhovno buđenje. Koliko ostajemo u položaju? U položaju ostajemo par minuta, 5 minuta. Međutim, ono najvažnije, nemojte zaspati u položaju. Uvijek budite budni, svjesni. Polako završimo sa Ašvini mudrom. I polako idemo rukama gore. Udisaj, gornji dio tijela. I izdisaj, dlanovi na bedra. I ostanimo par trenutaka u položaju, bez suvišnih pokreta. Budimo svjesni kako je Jog mudra djelovala na čitavo naše biće, na naše tijelo, ali isto tako i na našu svijest. I sada polako sjednimo ispruženih nogu. Malo ćemo razgibati noge, a onda ćemo krenuti sa Noka Sančalanasa. Prvo desnu nogu, stopalo sa unutarnje strane i koljenom do poda. Naročito ako ste ostali duže vremena u Jog mudri, onda možete osjetiti da malo onako trgnu stopala. Međutim, ako vježbate svaki dan, onda 5 minuta neće stvarati nikakav problem već nakon nekoliko dana vježbanja.
I zatim vanjski brid stopala stavimo na preponu, koljenom do poda. Ono što je bitno, stišćemo dole. I kao što uvijek govorimo, budite nježni prema svojim koljenima. Zato je nerazgibanost kuka, nerazgibanost kočnog zgloba, reflektira se kao sila u koljenu i na taj način možete ozlijediti svoje koljeno. 3 puta ćemo se spustiti dole, udi se i idi se. Udi se. 2. Udi se. I još jedan put 3. Udi se. I spustimo ruku. Ispružimo nogu. Jedna od bitnih stvari kod vježbanja joge je kada ćemo jesti. Ako jedemo neposredno prije joge, definitivno da ćemo imati problema. I zato možda jedna od najvažnijih stvari, prvo vježbamo, a onda jedemo. Naročito kad su ove asane 5., 6. i ostali stupnjevi, zapravo za sve asane. Ako jedemo prije joge, onda se događa da će nam puno teže ići, a bitno je znati da kad vježbamo, cirkulacija ide prema van. I tog momenta se zaustavlja probava. I ono što smo pojeli stoji u nama, može nam stvarati muku, duže se probavlja, automatski na taj način stvara onu osjećaj napuhnutost. A u 6. stupnju imamo između ostalog i Majurasan. Kod Majurasan bilo bi dobro da izvodite te asane ujutro, kada se probudite, ispraznite crijeva i onda radimo Majurasan. Međutim, ako ne, kao evo danas radimo popodne, onda probate da vam je prošlo par sati, 3-4 sata od jela i onda će vam biti puno lakše izvesti asanu. Udi se i idi se. Udi se. 2. Udi se. I 3. Udi se. I idi se. I ispružimo nogu. Sad ćemo napraviti Noka Sančalanasan. To je savršena asana za snagu u čitavom našem tijelu, zato je djeluje na Manipuram čakru. To znači imat ćemo dovoljno energije, dovoljno snage, svjesnosti, budnosti, otklonit ćemo tamas. S druge strane, dobra je i protiv mucanja, zato jer sve asane koje djeluju na Manipuram čakru ujedno djeluju na naš govor. Jača bedrene mišiće, učvršćuje koljena, jača trbušne, leđne mišiće. I s druge strane, sa tom asanom, ako je vježbamo svaki dan, možemo oblikovati dobro naše tijelo. Savijemo noge. Stisnemo šake tako da je palac u sredini i stavimo tu kod koljena. Bitno je kod ove asane da ne dižemo previsoko noge, niti da smo pogrbljeni, već ravni i gledamo prema stropu. Kičma je ravna. Znači, udi se i dišemo. Isprsimo se. I pogled prema stropu. I spustimo. Koliko ostajemo u ovom položaju zavisi od našeg vježbanja. Na početku ostajemo par sekundi, a onda na kraju možemo nekoliko minuta. Mi danas nećemo nekoliko minuta. Mi ćemo barem probati pola minute biti u položaju. Kad se počnete tresti, to je samo znak da su naši mišići preslabi.
i da trebamo malo više vježbati svaki dan ovu asanu. Još jedan put stisnemo, udisaj, isprsimo se, noge su ravne, osjetite bedrene mišiće koji su čvrsti, dobro djelujete na koljena, isprsimo se i pogled gore. Na taj način ujedno lijepo djelujete i na vrat. I izdisaj, spustimo. Sve asane koje djeluju na Manipur čakru ujedno jako dobro djeluju i protiv depresije. Tako da ova asana je savršena protiv depresije. I treći put i onda ćemo se opustiti. Udisaj, idemo gore. I spustimo se. Odlično. Anandasana. Sad neće biti teško osjetiti djelovanje ove asane. Osjetit ćete noge, mišiće, disanje. Ako smo neposredno prije vježbi jeli, onda možda osjetite da vam baš probava nije najbolja. Međutim, ako nismo jeli i izvedemo ovu asanu, onda ćete osjetiti jedan ugodan osjećaj gladi. A to je znak da je Manipur čakra aktivna. Malo dublje udisaj, izdisaj i polako sjednimo, ali nemojmo se okretati. Samo sjednite ispruženih nogu. I napravit ćemo Ardha Pada Halasana. Desnu nogu savijemo, polulotos. I sada prebacimo noge preko glave. Lezimo i noga ide preko glave. Odlično. I samo ostanimo u položaju. Znači, nogu stavimo preko glave. Još su ruke iza leđa. Ono što je najbitnije, to je da je kralježnica ravna. Okomita, kao što možete vidjeti, ono što smo već govorili. Ako je kralježnica ravna, tad nijedan kralježak ne pati. Kad bi bili previše pogrbljeni u grudnom dijelu, onda bi značilo da taj dio kralježnice ima najveće opterećenje. Koljeno guramo prema gore. Kao kad radite polulotos pa stišćete koljeno do poda, a ovdje gurate koljeno gore. Zato smo i razgibali prvo noge da bi mogli lakše izvesti ovu asanu. Sad, nemojte se pogrbiti, nego opet ravni smo i stavimo ruke iznad glave i uhvatimo nožne prste. I isto koljeno guramo prema gore. Ruke ostaju gdje jesu i polako vratimo se natrag. Ruke uz tijelo i ispružimo nogu. Ova asana ima slično djelovanje kao i halasan, plug. To smo govorili već da dobro djeluje na Manipur čakru, dobro djeluje na Višudi čakru, dobro vam djeluje na izdisaj, stimulira probavu, cirkulaciju duž kralježnice, ali ovdje je još jedna promjena,
znači još jedan dodatak, a to da jako dobro djeluje kao priprema za lotos. Znači možemo reći da je ovo već priprema za 8. stupanj. Makar i svaki stupanj, prvi stupanj je priprema za 8. Svaka asana je u stvari priprema za sljedeći stupanj. U tom i je ljepota sustava yoga u svakodnevnom životu, zato uvijek možete vidjeti kada ste na višim stupnjevima kako sve ono što ste do sada vježbali je bilo sistematski napravljeno da taj pokret koji sada radite možete izvesti kvalitetno. Polako sjednimo. Druga noga. I ponovno halasana. Idemo natrag. I isto koljeno guramo gore. I zatim stavimo ruke iznad glave. Budimo svjesni ovog izdisaja i dozvolite da malo potpunije možete izdahnuti. I sada polako ćemo se vratiti natrag. I kad smo se spustili dole, ispružimo nogu i stavimo ruke uz tijelo, Anandasana. Osjetite područje štitnjače, osjetite područje od pupka, znači višudi, manipur čakru, čitavu kralježnicu, disanje. I probajte osjetiti djelovanje ne samo na vaše tijelo, disanje, nego kako se osjećate. Kako je asana djelovala na vaše misli, vaše osjećaje. Nemojte raditi naglo asanu iza asane, zato jer kao što znate, još neko vrijeme nakon asane imamo djelovanje te asane. I zato kad ostajete u Anandasan, osjetite još neko vrijeme djelovanje i onda kad osjetite da vam se lagano smirilo sve, krenemo u sljedeću asanu. Ali opet nemojte da vaše vježbanje ispadne da samo spavate. Polako sjednimo. Nemojmo se okretati. Sve znamo, pa ćemo zato odmah izvesti ribu, Matsyasan. Sjednimo prekriženih nogu. Ona je jednako iz 5. stupnja, ali ćemo je sada napraviti kao jedan kontrapoložaj onome što smo sada malo prije imali. Ugodno se smjestite. Ako možete sjesti u lotos, a većina vas može, sjednite u lotos, ako ne, samo prekriženih nogu. I zatim polako spustimo podlaktice laktove na pod.
Isprsimo se kao da imate jednu loptu ispod lopatica. Šancov okovratnik, vratom guramo, glavom guramo pod prema dole. Ako ste u lotosu, uhvatimo se za stopala, ako ne, sklopimo dlanove ispred grudi. I kod ove asane udisaj kroz nos, a izdisaj na usta. Koljena su na podu. Otvara grudni koš, otvara područje grla. Savija kralježnicu prema natrag. I kao što smo rekli, kod halasan i kod sarvanga asana, tako isto i kod Ardhapada halasan, imamo naglasak na izdisaju. Puno je lakše izdahnuti. A kod Matsyasan imamo ovaj udisaj gdje će opet stimulirati i pojačati udisaj. Polako vratimo se natrag. I spružimo noge i lezite u Anandasanu. Malo dublji udisaj i izdisaj. I polako sjednimo raširenih nogu, Kurmasan, kornjača. Za ovu asanu možemo reći da je preduvjet savladane asane iz 5. stupnja. Paschimottanasana, Pariparsak Paschimottanasana. Pa onda ako ne možete ili ako niste kojim slučajem savladali Pariparsak Paschimottanasana, onda tu asanu napravimo. A pošto ja znam da vi to možete, probajte. Pogledajte. Bitno je da su noge raširene, da vam je zdjelica u pravom položaju, znači da nismo povijene zdjelice, nego da nam je trtica par centimetara od poda, bedreni mišići opušteni, trbuh opušten. I ovo je početni položaj. Zatim, udisaj, dignemo ruke gore, pogledajte samo. Izdisaj, malo savijemo noge. Izdisaj, laktovi idu ispod koljena i spustimo se dole. Ostanemo u položaju, normalno dišemo. Ovaj položaj dobro djeluje na još jače istezanje ovog donjeg dijela križa, ali naročito djelujete na istezanje debelog crijeva. Djelujete na muladaru, u biti djelujete na čitavo tijelo. Ako imate bolove u laktovima, onda normalno ramenima nećete raditi ovu asanu. Kad idemo gore, opet malo savijemo noge. Udisaj. I izdisaj. Udisaj. Ruke idu gore. I izdisaj, savijemo. Laktovi ispod. Odlično. Bitno je da ne forsiramo. Nikad ne smijete raditi sa trzajem, zato je na taj način može doći do istegnuća.
a svako istegnuće dovodi, u stvari jedna mala mikrofraktura koja kad zacijeli stvara jedan čvorić. I onda ste na kraju još manje razgibani. Polako idemo gore, udisaj. I izdisaj. Trebali bi u položaju ostati nekakvih 3 do 5 minuta, pa ćemo zato još jedan put izvesti ovu asanu. Udisaj. I izdisaj, idemo dole. I opustimo se. Isto je bitno trbušno disanje. Uvijek je bitno trbušno disanje i potpuno joga disanje, ali naročito sada je bitno trbušno disanje zato jer će nas ono bolje opustiti. I ako se uspijete opustiti i prodisati, tada ćete vidjeti da svakog trenutka sa svakim izdisajem možete ići malo po malo sve dublje i dublje. Polako idemo gore. Udisaj. I izdisaj. Ovdje možete osjetiti istezanje, možda osjetite jednu napetost ovdje u koljenima, pa ćemo zato preći u potrbušni položaj i napraviti mrigasanu. Za mrigasan bitno je da niste pasivni i da na taj način oštećujemo vrat, već kao sfinga. I onda savijemo ruke. Vidite koliko postoji još prostora između brade i ruku. Ali kad to napravite, osjetite lagano štipkanje na mjestu između lopatica, što je dobro protiv pogrbljenosti i ujedno jačate te mišiće. I sad polagano jedna noga, pa druga. Dobro djeluje na probavu. Zatim dobro djeluje na koljena. Djelujete i na bedrene mišiće, učvršćuje koljena. Djeluje na opuštanje križa. Koncentracija. I s druge strane jedna nervna stabilnost. Ovo će vam asana donijeti jedan unutarnji mir. Gledate negdje u daljinu, u jednu točku. Spustimo noge. Spustimo glavu. I lezite u Anandasanu. Opustimo se u Anandasan. Osjetite djelovanje. Naročito sad usmjerite pažnju na koljena.
I sada malo dublji udisaj i izdisaj. I polako pomaknimo prste na rukama, nogama i polako ustanimo. Padma Purana Uttanasana. Znači stanemo raširenih nogu, ali bitno je da nam se ne kliže. Znači pogledajte prvo. Ovdje je bitno da smo stali raširenih nogu. Zatim dolazi udisaj. I izdisaj, spuštamo se dole. Spustimo glavu na pod i uhvatimo se za skočne zglobove. Normalno dišemo u položaju. Dobro djelujete na istezanje ove stražnje strane, djelujete na područje zdjelice, imamo i cirkulaciju prema glavi, tako da je dobra i kao priprema za stoj na glavi, pripremu mozga. Kad se dišemo, isto tako, udisaj i izdisaj. Međutim, ako nismo baš pretjerano sigurni, onda možemo napraviti udisaj. I bitno je da se ne kliže. Vidite, kad ste u čarapama, one se motaju. I zato je još i bolje ako ste na nečemu što se ne kliže. Međutim, ako niste u mogućnosti ovo napraviti, jer smo nesigurni, onda uvijek možete spustiti ruke, pa spustiti glavu, uhvatiti se i na taj način, kao jedno osiguranje. Međutim, bilo bi puno bolje udisaj, izdisaj. Ne previše naprijed, pa onda se pogrbiti. Već glava ide jako blizu nogu. Sad ćemo polako napraviti. Stanimo raširenih nogu i bitno je da vam se noge ne kližu. Kad smo napravili taj položaj da nam se ne kliže, da ćete biti stabilni, sigurni, neće doći do istegnuća. Udisaj, ruke idu gore i ravne kralježnice dole. Sad sami možete procijeniti da li ćete spustiti ruke, ali kao što vidim lijepo vam ide, pa možemo odmah se uhvatiti za skočne zglobove. Normalno ako imate visoki tlak, očni tlak, imali ste neko istegnuće, onda ne izvodimo ovu asanu. Udisaj, idemo gore. I idisaj. Još jednom. I onda ćemo leći u Anandasan. Udisaj, ruke idu gore. I ravne kralježnice, spustimo se. Glava na pod. Kičma je isto okomita. Uvijek je isti princip. Ako ste previše pogrbljeni, tamo mjesto gdje ste najpogrbljeniji, taj kralježak najviše pati i to je onda loše za vašu kralježnicu. Ako je kičma okomita, iz koje uopće i nemate neku težinu, pritisak na glavi, tad je dobro i za vaš vratni dio. Jedino onda imate korist od ove pojačane cirkulacije prema glavi i osjetite istezanje ove stražnje strane, unutarnje, i probajte opustiti anus. Osjetit ćete onda istezanje debelog crijeva, što onda je jako dobro da neko ima problema sa divertikulima. Sve u svemu jako dobro će vam djelovati i na samu probavu.
Udisaj, idemo gore. I izdisaj, spustimo ruke. I lezite u Anandasanu. Dublji udisaj, izdisaj. Osjetimo noge, cirkulaciju prema glavi i u stvari možete osjetiti cirkulaciju strujanja u čitavom tijelu. Napravit ćemo savijanje prema natrag. Sljedeća asana je čakrasana. Kotača. Kod čakrasan, kotača, probajte, u stvari pogledajte. Opet, bitno je da ste stabilni, da vam se ne kliže. To je prva stvar. Noge stavimo uz tijelo i ruke stavimo dlanove ispod ramena. Međutim, ako približite previše dlanove, a šire vam se laktovi, tada gubite snagu i ne možemo se podići. Znači, probajte malo šire dlanove staviti, laktove možete za početak kao malo približiti. I zatim, udisaj, ne na ovaj način, nego nogama se odgurnemo. Ostanemo neko vrijeme i spustimo se. Znači, kod ovog savijanja, kod čakrasan, nije savijanje u križima, nego trebate napraviti savijanje u grudnom dijelu. To znači, još jedan put pogledajte, najčešća je stvar u tome da se mi želimo saviti u donjem dijelu i to je ovo. Jer rukama se guramo. Međutim, ne. Nogama se odgurnemo, noge su potpuno ravne. I nakon tog ćemo se opustiti. Lezimo u Anandasan. Znači, da bi mogli kvalitetno napraviti čakrasan, trebamo prije već savladati uštrasan, trebamo savladati bhujangasan, da bi se mogli savijati u grudnom dijelu. Ako imamo kifozu u grudnom dijelu, onda normalno da ćemo teško moći savladati čakrasan. Savijemo noge. Ruke stavimo ispod ramena, tako da nije uvijek pitanje snage. I sad idemo gore. Udisaj. I nogama se odgurnete prema meni. Na taj način će biti više u grudnom dijelu savijanje, znači savršeno djelujete protiv pogrbljenosti, dobro djelujete na jedno samopoštovanje, djelujete na manipur čakru, svadhisthana čakru, istežemo čitavu prednju stranu tijela i sad ispustimo se. Znači, uvijek budite svjesni da postoji jako velika razlika između ega i samopoštovanja. Često puta ćete čuti u jogi kako se govori o egu, međutim ono što je jako bitno, morate imati samopoštovanje. I još ćemo jedan put izvesti. Udisaj, idemo gore. Primijetit ćete kad legnete
u čakrasan, poslije čakrasan u anandasan, da osjetite jednu opuštenost. Možete skoro trenutno zaspati. Tako da ova asana fenomenalno djeluje na otklanjanje sve napetosti. Izdisa i spustimo se. I anandasana. Preko dana stres i sve ostalo stvara jednu psihičku napetost. A to se reflektira kao jedna ukočenost u tijelu. I da bi otklonili tu ukočenost u tijelu, trebate napraviti istezanje. Onda dolazi do cirkulacije, jer jedino gdje je cirkulacija može biti zdravlje. Ako imate vodu koja ne cirkulira, koja stoji, ona će se pretvoriti u baruštinu, usmrditi i neće biti upotrebljiva. Međutim, ako imate vodu koja stalno cirkulira, koja ima dovoljno kisika i kreće se, onda će biti zdrava voda. Tako isto je u našem tijelu. Ako krv, limfa i prana cirkuliraju u našem tijelu, ako pravilno dišemo, tada ćemo biti zdravi. I zato se kaže u jogi, ako želite biti zdravi, onda se jedanput dnevno morate oznojiti, ali od fizičkog rada, ne od saune, i trebate aktivirati čitavo tijelo, svaki mišić. A čakrasan je jedna od divnih asana koja vam to može napraviti. Polako sjednimo u vajrasan. Sljedeća asana je majurasan. Nju je najbolje raditi ujutro na tašte kad ste ispraznili mjehur i kad ste ispraznili crijeva. Majurasan je savršena asana za našu manipur čakru i paun. Zašto paun? Zato je između ostalog paun ima onaj plavi vrat koji simbolizira Šivu i s druge strane paun se hrani kobrama. To znači pojede otrov i nije mu ništa. Tako isto, majurasan stvara tako snažnu agni, probavnu vatru, da otrovi nemaju nikakav efekt na nas. Međutim, nemojte to kod kuće isprobavati sa ozbiljnim otrovima, ali sa onim otrovima ako nešto loše pojedete, nezdravo, onda ćete vidjeti da sa majurasan nećete imati vjetrove i nećete imati lošu probavu. Kako se izvodi? Jako dobro djeluje na jačanje leđne muskulature, dobro vam djeluje na kukove i ono što je još jako važno, često puta se dogodi ovdje negdje poremećaj u spoju između rebara i kralježnice. I kada udahnete, presjeće vas. Majurasan, kad napravite, on namješta taj spoj, skoro trenutno vam može otkloniti. Međutim, ako ste na prvom stupnju, onda majurasan zaboravite, onda se sjetite asane iz drugog stupnja. Zato. Kako se izvodi? Prvo raširimo noge. Zatim, laktove spojimo i laktove stavite u pupak. Zato je kod pupka agni. Zatim, ruke idu natrag i zamislite da vas neko za glavu povlači naprijed i širite noge. To je početak. Zatim, ispružimo noge i pogled naprijed. Možemo polako. Znači, za početak ne trebate odmah u startu ispružiti noge. Za početak možete prvo ovo napraviti. I kad ste to napravili, onda polako ispružimo, vratimo. Da bi osjetili i uhvatili. To je slično kao kad stavite olovku preko prsta i probate zadržati ravnotežu. To isto morate sad naučiti. Ako imate problema sa ručnim zglobom, ozljedu, imate onu kržicu ovdje koja vas jako boli, onda normalno da nećete izvoditi ovu asanu. Isto tako za vrijeme trudnoće, to vam zdrav razum govori, za vrijeme menstruacije. Ako ste imali operaciju na trbuhu unutar 6 mjeseci,
nećete izvoditi ovu asanu. Kod visokog očnog tlaka, visokog krvnog tlaka, isto nećete izvoditi ovu asanu. Možemo probati. Ne probati, nego napraviti. Raširimo noge, laktovi u pupak. Za početak ostajemo u položaju punih pluća, ali ne predugo da ne bi se jako zacrvenili, da vas ne bi zabola glava, a onda poslije ako možete i disati u položaju. Još jedanput. Normalno kod žena je malo drugačije, zavisi od grudi, tako da to ćete same uhvatiti širinu ruku, međutim kod muškaraca nije veći problem i zato su laktovi u pupku. I kad smo napravili, lezite u Anandasan, opustite se. Jača ruke, djeluje na probavu, jača leđne mišiće, djeluje isto tako na vaše kukove, prepone. U stvari sve asane koje djeluju na razgibavanje, širenje, leptir, između ostalog i ova asana i bicikl koje jačaju prepone, kukove, mišiće, zapravo mišiće kukova, one vam ujedno i izvode to da nećete imati problema sa osteoporozom. Jedna od zanimljivosti je u tome da u Indiji žene imaju izuzetno mali broj problema sa kukovima što se tiče osteoporoze. Imaju neke druge probleme, ali što se tiče onog što je kod nas nažalost uobičajeno, ti problemi zbog sjedenja, zbog otvaranja kukova, zbog stalnog razgibavanja, što znači automatski i jačanja mišića, a što će djelovati na izgradnju kosti, zbog toga imamo manjih problema sa osteoporozom. Uz Padmasan, lotos, postoji i stoj na glavi, Siršasan, kaže se kraljica asana i mi ćemo sad raditi stoj na glavi. Sjednimo u Vajrasan. Kod stoja na glavi par stvari trebamo imati na pameti. Prva stvar je ta da mi u stvari ne stojimo na glavi. Mi ne dubimo na glavi, jer da dubimo na glavi naš vrat bi trebao biti puno deblji i jači. Već ono što radimo je to da sa rukama se odgurnemo od poda. I na taj način težina, sila ide na nadlaktice ramena, lopatice i kralježnicu. A glava je slobodna. To znači, pogledajte. Obuhvatimo laktove i stavimo ih ovdje kod koljena. Ispletemo prste. I kao da želite napraviti ovo. Na mišićima smo. U stvari podižemo se gore, ustoj na glavi. Ja ću karikirati, malo ću previše, samo da bi se moglo vidjeti. U stvari mi guramo se prema gore. Ovo. I na taj način neće biti pritisak na glavi i neće patiti naš vrat i onda možemo duže vremena ostati u položaju. To znači napravimo ovo i ostanemo u položaju. Normalno dišemo i kad nam je dosta, polako se spustimo dole. Zadržimo glavu neko vrijeme.
Onda ćemo sjesti. Obuhvatimo laktove. Laktovi ostaju gdje jesu, ispletemo prste. Ne stavimo glavu u dlanove, nego ruke tvore jedan mali zidić koji nam osiguravaju da glava je fiksna, da glava ne bježi napred natrag. To je jedan zid koji ne dozvoljava da napravimo pokret glavom koji bi mogao djelovati loše na naše vrate. I zatim polako gore. Širšasan stoji na glavi, kao i što sami zaključujete, dobro djeluje na vensku cirkulaciju, dobro djeluje na rad svih žlijezda sa unutrašnjim izlučivanjem, a naročito djeluje na meda šakti, to je, možemo reći, hormon Sahasrara čakre. On se uništava sa svim što radimo previše. Da li previše govorimo ili šutimo, da li previše spavamo ili ne spavamo, da li previše jedemo, gladujemo. Sa bilo kojim ekstremom meda šakti se upropaštava, nestaje. Na taj način dolazi i do starenja našeg tijela, naše mentalne sposobnosti propadaju i zato je stoj na glavi jedini koji praktički djeluje na buđenje bindu čakre i djeluje na lučenje meda šakti. Polako se vratimo dole i lezite u Anandasanu. Opustimo se. Kada smo napravili asane, onda ostanemo neko vrijeme u Anandasani. Čekamo da se umiri naše srce, disanje, osjećamo koji je bio efekt asana. I onda tek kada smo se potpuno smirili, krećemo sa pranayamom. U 6. stupnju imamo ponovno bastriku, ali imamo bastriku sa Jalandhar bandom i u 6. stupnju se počinjemo upoznavati sa bandama. Danas nećemo napraviti bande. Danas smo napravili samo asane. Tek smo ih počeli izvoditi, tako da krenut ćemo sa bastrika pranayamom, a drugi put u jednoj sljedećoj epizodi napravit ćemo samo bande, tako da upoznamo Mul bandu, Udyan bandu, Jalandhar bandu, Maha bandu i napravit ćemo Akash mudru. I onda kada to sve savladamo, kada budemo znali njihovo pravo značenje, čemu se rade, oni su izuzetno bitni naročito za kundalini šakti, podizanje kundalini šakti i normalno djeluju na našu svijest, onda ćemo krenuti sa bastrikom, sa Jalandhar bandom i Akash mudrom. I sada polako sjednimo. Znači napravit ćemo sada bastriku, isto kao na 5. stupnju, a onda ćemo iza toga napraviti meditaciju Atam Chintan, 6. stupanj. To možete naći u našoj knjizi Yoga u svakodnevnom životu od Paramhans Swami Maheshwaranande. Ugodno se smjestimo. Palac i drugi prst su spojeni. Znači bastrika, to je disanje poput mijeha. 20 lijevom. U dublji udisaj, izdisaj, 20 desna, dublji udisaj, izdisaj, 20 obje nosnice. I onda je pauza. Zatim dolazi desna, lijeva, oba dvije nosnice.
pauza, to je drugi ciklus. Treći, znate da onda lijeva, desna oba dvije. I četvrta, desna, lijeva oba dvije. To je ono što ćemo danas raditi. Još jedanput, Bastrika je jako dobra za jačanje naše agni. Dobra je za to da procirkulira čitavo naše tijelo, naša probava. Cirkulacija prema mozgu, ujedno je ona i jedna masaža našeg mozga. Eliminacija otrova, jednostavno proventiliramo naša pluća i imamo višak, ne višak, nego malo više kisika, ali nismo napravili hiperventilaciju. Bastrika pranayama može biti jako dobra za sve one koji imaju bolest ala karcinom, ali rekli smo ne kod tumora mozga, zato jer baš djeluje na masažu mozga i na taj način bi moglo smetati. To znači, kod svih ostalih stvari koje su izuzetno snažne, koje ne možemo na jedan lagani način savladati, u tome nam može pomoći Bastrika. Isto tako, Bastrika pranayama nam može pomoći u rastapanju ona 3 čvora koja se nalaze, jedan u Muladhari, jedan u Anahati, jedan u Agi, o tome ćemo jednom drugom prilikom, da bi moglo doći do slobodne cirkulacije i da bi moglo doći do podizanja kundalini šakti. Znači, stvara taj prolaz kroz šušumnu prohoda. Palac i drugi prst su spojeni, zatvorimo oči i opustimo se. Udisaj. I možemo polako početi sa Bastrikom. Savijemo desnu ruku i prvo 20 lijevom, dalje nastavite sami. Nastavite sa pranayamom, a mi bi s ovim završili. Hari Om. Oh.